Osnovna škola Ante Starčević u Rešetarima proslavila je svoj dan. No bilo je tu još razloga za slavlje. Naime, 184 učenika uskoro će dobiti bolje i kvalitetnije uvjete za nastavu. I to zahvaljujući energetskoj obnovi, kojom će se u školi ostvarivati ušteda energije od 74%. Ova škola treba obnovu i ova škola ide u obnovu. Vrijednost investicije je preko 2 milijuna i 200 tisuća kuna i to je na javnom natječaju dobilo poduzeće L Projekt iz Jakšića. SB Invest je nadzor, vrijednost nadzora je negdje nešto malo više od 100 tisuća kuna. Što se tiče same količine ugovorenih radova, imamo stvarno iskustvo, kvalitetne ljude i mislim da će što se tiče izvođenja biti sve u redu i samih rokova i svega. Evo i jako smo sretni što smo uspjeli dobiti ovakav projekt, pogotovo što je u kao škole uveden. A u roku od 4 mjeseca energetski će se obnoviti tako. Vanjska ovojnica, prozori, krov i tu rješavamo puno problema jer evo i dvorana u ovoj školi prokišnjava, tako da ćemo napokon to završiti. I ono što je bitno, što kotlovnicu sa nafte u stvari prenamjenjujemo na plin, znači ide nova kotlovnica. Mislim da je ovo jedan najljepši trenutak i jedan od možda najljepših dana škole u zadnjih nekoliko godina. Evo gdje upravo će se potpisati sporazum o energetskoj obnovi škole, koja je zaista zaslužuje jednu kompletnu adaptaciju prostora iz razloga što smo evo dugi nizom godina čekali evo svoj red i došli smo na red. I došla je na red. Škola koja njeguje tradiciju od 70 godina postojanja i 20 godina stare sportske dvorane, koju nazivaju i svojim domom kulture. Provodimo razne projekte, provodimo razne manifestacije, domaćini smo mnogih. Isto tako imamo goste iz raznih zemalja svijeta, evo naznačit ću samo projekat sa Rumunjskom gdje su nam gosti iz Hrvatske nacionalne manjine iz Rumunjske. Znači sve ovo, ova ulaganja će doprinijeti novim boljim uvjetima školovanja djece 21. stoljeća i zato hvala još jednom županu gospodinu Marušiću, gospodinu načelniku na svim ovim najavama, naznakama, dogradnje, adaptacije energetske obnove, a i sam ulaz naše škole je evo povodom današnjeg dana preasfaltiran i to nam je istina bila danas lijepa čestitka. Tako je nastavljen dobar niz energetske obnove, što raduje sve uključene u projektu. Naravno, jako sam sretna što zapravo smo krenuli sa drugim ciklusom energetske obnove naših objekata. Zapravo što ćemo ovim sredstvima koje smo dobili za energetsku obnovu podignuti standard našim učenicima. Osim toga nastaviti neke naše investicije koje smo pratili tijekom godina, a koje nismo mogli jednokratno završiti. Ova škola ovdje u Rešetarima je doista bila predmet ulaganja i doista velikih ulaganja. Međutim, energetska obnova će zapravo okončati tu potrebu. Osim energetske uštede, najavljen je i projekt dogradnje škole, koji bi trebao početi u jesen, čime će se stvoriti bolji i primjereniji uvjeti školovanja.